Pozdrav nacija Hajduka, pripremite se za nevjerojatne vijesti. Imamo povijesnu utakmicu na vidiku i nećete to htjeti propustiti nipošto. Novi trener Hajduka, Gennaro Gattuso, već je stigao i suočit će se s ni manje ni više nego Joseom Mourinhom u nadolazećoj prijateljskoj utakmici protiv Fenerbahčea. Da, prijatelji moji, točno ste čuli. Gattuso protiv Mourinha u neviđenoj bici koja obećava uzburkati srca svih navijača. Govorit ćemo o Gattusu, jednom od najenergičnijih i najstrastvenijih trenera u nogometu. Njegov debi bit će protiv Radomlja, našeg partnerskog kluba, gdje će već imati priliku pokazati svoj stil vođenja. Ali glavna atrakcija zakazana je za 10. srpnja, kada ćemo se suočiti s moćnim Fenerbahčem pod vodstvom Mourinha, jednog od najuspješnijih i najkarizmatičnijih trenera na svijetu. Mourinho je poznat po svojim taktikama i sposobnosti da svaki tim pretvori u snažnog konkurenta. A da bi uzbuđenje bilo još veće, glavno pitanje je za koga će igrati Edin Džeko. Bosanski as koji je blizu prelaska iz Fenerbahčea u Hajduk može biti šlag na torti u ovom epskom sukobu. Zamislite samo Džeko u našoj dresu protiv svog bivšeg kluba. Hoće li nas naš as iznenaditi i zabiti odlučujući gol? To je ono što svi s nestrpljenjem iščekujemo. Osim toga, naša priprema za novu sezonu već je u punom zamahu. Hajdukov tim se okuplja sljedeći tjedan kako bi započeo pripreme u Poljudu, našem domu. Zatim idemo u Bled, u Sloveniji, gdje ćemo odraditi središnji dio priprema i odigrati 4 važne prijateljske utakmice. Suočit ćemo se s Kalcer, Radomljem, Šahtarom, gdje rade naši bivši igrači Dario Srna i Mario Stanić, Ruh Lvivom i naravno Fenerbahčeom. Svaka od ovih prijateljskih utakmica bit će ključna za Gattusa kako bi prilagodio ekipu i implementirao svoje taktike. A što se tiče taktika, ima li Gattuso već neki poseban plan za Mourinha? Očekivanja su ogromna i svaki trening, svaka utakmica, svaka minuta bit će važna za pripremu za novu sezonu. A vi, strastveni navijači, već možete osjetiti adrenalin, zar ne? Jer ova utakmica će biti uzbudljiva do maksimuma. Hoće li Gattuso uspjeti nadmašiti Mourinha odmah na početku svog vođenja Hajduka? A Džeko, hoće li nas iznenaditi u našem dresu? To su pitanja koja nas sve zaokupljaju i samo povećavaju očekivanja za ovaj veliki dvoboj. Pretplatite se na kanal odmah i uključite obavijesti kako ne biste propustili nijedan detalj ovog sukoba divova. Zajedno ćemo navijati za naš Hajduk i pratiti svaki korak ove uzbudljive pripreme. Ostanite s nama i vidimo se uskoro.